Dobar dan, dragi moji ljudi. Mogu reći za sebe da nešto od toga koje raste u divljini poznem. Međutim, evo, vidjeli smo, tu se gura pas. E, ovdje jednu gljivu koja raste, koju nikad prije nisam vidjela. Niti ovakvog psa koji ne ostavlja na miru. Luna, pahni se, ne dirati gljivu. Dakle, gljiva raste ovdje i ko što sam rekla, nikad nisam vidjela nikakvu sličnu. Doduše možda slične, da, ali ovo baš ne poznajem. Pa sam odlučila snimiti kako bi vidjeli i drugi ljudi, možda netko od vas poznaje, pa me može malo uputiti. Dakle, gljiva je ovdje. Sad ćemo je polako, u stvari mogla bi dignuti ovdje. Ovo. Otkinuti. Otkinuto. I da vidimo malo izbliže što je to. Dakle, ovo je. Žao mi je baš iščupati sve. Dakle, što se događa? Htjela bi dići ovu dasku. Prvo ne mogu zbog Lune, a drugo tu ispod se nalazi, nisam uspjela vidjeti da li je slijepić ili je neka zmija. A sad ćemo to provjeriti. Sad ćemo provjeriti. Evo ga. Biće da je slijepić. Nadam se da je slijepić. Možda ipak nije. Da. Dakle, pametno mi je uzeti rukavice. Dakle, to je gljiva u kojoj doista ne znam ništa, nikad vidla do sada. Pa bi me zanimalo ako netko zna šta o toj vrsti gljiva. On raste, evo, ovo je hrpa piljevine staroga drva, suhoga, odnosno strunu toga. I ovo su gljive. Od ispod, eto, ima resice, sive, krem boje, tako izgleda. Neću otkinuti, jer mi je žao. Može dobra, pa neka stoji tu. Evo, jedan dio se otkinuo i od ispod izgleda ovako. Ako neko nešto zna, kakva je to gljiva, veličine je ove, ispod u komentarima. Biće mi drago pročitati. Hvala lijepo na gledanju. Do sljedećeg videa. Lijep pozdrav!